U Republici Srpskoj sutra ujutro na sjeveru promjenjivo oblačno, u većini ostalih predjela vedro ili sa malom do umjerenom oblačnošću i dalje hladno. Prije podne i oko podneva više oblaka u planinama i na istoku, gdje će biti uslova za kratkotrajno provijavanje snijega. Tokom dana sunčano sa malom do umjerenom oblačnošću i prohladno uz rast dnevne temperature. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 0 do 5, dok će sutra biti od 3 do 8 stepeni. U utorak ujutro malo oblačno, u planinama hladno, u nižim predjelima prohladno. Oko rijeka i po kotlinama uslovi za maglu. Tokom dana sunčano, poslije podne porast oblačnosti uz dnevnu temperaturu od 7 do 12 stepeni. U srijedu ujutro pretežno do potpuno oblačno i prohladno. Tokom prije podneva i dana se zadržava promjenljivo do pretežno oblačno te suvo vrijeme. Poslije podne i prema večeri smanjenje oblačnosti uz dnevnu temperaturu od 8 do 13 stepeni. U četvrtak malo do umjereno oblačno, prohladno, a u planinama hladno. Na istoku malo više oblaka. Tokom dana sunčano i malo toplije uz dnevnu temperaturu od 10 do 15 stepeni Celzusovih.